upute za podmetanje požara. Izgorio je još jedan dan od kojeg ostade tek miris vrelog asfalta u noći. Kada sam vidio kako rijeka plamti, više se nisam morao roditi. Nerođen, pod zvijezdama, u pepelu, nisam imao puno šansi približiti se njenom tijelu, koje mi je od trenutka u kojem su se sreli odnekud bilo poznato, ali tada još nisam znao tumačiti snove. U pepelu jednog izgorjelog utorka grad se dimio prema jugu, noć se premjestila u zapadniju vremensku zonu, zvijezde uzmicale na tamnoj modrini da naprave mjesta njezinom licu. Trebam se predstaviti tako da povjeruje kako ne postojim izva njezine sudbine, da se budi u Španjolsko njezine čežnje, staviti jezik u službu tišine i neprimjetno je vjenčati, da brže prođe vrijeme do naredne noći, gdje stanuje glazba uz koju mogu zaplesati vremena kakva poželim.